Danas će, moji dragi gledatelji, pomoći tako što ćete dobiti informacije vezane za izvanredan prirodni lijek za uklanjanje samih hemoroida. Veliki broj vas ima hemoroide, nažalost ih ne možete kako treba izliječiti i u današnjoj emisiji ću vam reći kakve vrste hemoroida imamo, koji su zapravo izvanredni prirodni lijekovi, koji su glavni simptomi i uzroci bolesti. Jako dobro pratite današnju emisiju. I naravno na kraju ću vam reći nekakve standardne preporučene dnevne doze ove izvanredne biljke koje pomaže u puno toga, specijalno u liječenju hemoroida. Danas vam preporučujem nešto što se naziva bodljikava veprovina. Na engleskoj verziji Butcher's Broom, a na botaničkom nazivu Ruscus aculeatus. Je član obitelji ljiljana i biljka ima također mnogo zajedničkom sa šparogama. Obično se mlade stabljike i korijeni koriste za stvaranje dodataka. I u različitim oblicima se koristi kao laksativ, diuretik, pojačivač cirkulacije, liječenje ateroskleroze, otekline rajnajdove bolesti, žučnih kamenaca, proširenih vena i mnogo drugoga. Dakle, bitno mi je za reći, ovo je jedan od prilično dobro istraženih biljaka koji mi danas itekako dobro znamo, da osim prirodnoj pomoći kod problema vezanih naravno sa hemoroidima, ova biljka je značajno i dobra za funkcioniranje vašeg krvožilnog sustava. Specijalno je preporučeni prirodni lijek za nešto što se naziva kronična venska insuficijencija ili prevedeno one varikozne vene. Dakle, ova biljka itekako može pomoći i još izvanredno pomaže kod nešto što se naziva ortostatska hipotenzija. To je stanje u kojima se opisuje kada dolazi do naglog pada krvnog tlaka pri prelasku sa sjedenja ili ležanja u uspravni položaj. Ovo stanje može izazvati niz neugodnih simptoma, uključujući vrtoglavicu, zamračenje u očima, slabost, nesvijesticu i čak i same padove, što je dakle jako bitno za reći. Međutim, za današnju informaciju najvažnije da znate da vi želite prirodno i sigurno liječiti same hemoroide samom izvanrednom biljkom. Kad govorimo o hemoroidima, su česta zdravstvena tegoba koja se javlja kada se krvne žile u anusu i rektumu prošire i upale. Ovo stanje može uzrokovati nelagodu, bol, svrbež i krvarenje. Hemoroidi nisu opasni po život, ali mogu biti izuzetno neugodni i utjecati na kvalitetu života. I vi danas itekako dobro znate, dva su karakteristična stupnja ili vrste samih hemoroida. Jedno se nazivaju unutarnji, jedno se nazivaju vanjski hemoroidi. Možemo reći unutarnji hemoroidi se nalaze unutar analnog kanala i obično su bezbolni, ali mogu uzrokovati krvarenje prilikom pražnjenja crijeva. Vanjski hemoroidi s druge strane nalaze se izvan analnog kanala i često uzrokuju bol, svrbež i osjećaj nelagode. I ono što mi itekako dobro znamo, zašto vi dobivate same hemoroide. Prvo će biti apsolutno problemi sa vašom probalom i specijalno ako imate kontinuirano problema sa recimo zatvorom ili napinjanjem prilikom vršenja nužde ili stolice. Dakle, vi ako odete na WC i idete obavljati veliku nuždu i ako tamo provedete 20, 30, više minuta, napinjući se, imate značajno povećani rizik da razvijete same hemoroide. Apsolutno razmišljajte kroničan zatvor ili kroničan proljev, sidlački način života, trudnoća, pretilost, dijeta sa nedovoljno vlakna, nasljedna predispozicija i starenje, to itekako sve može potencijati čak određene vrste lijekova, dakle uzrokuju da vi možete razviti same hemoroide. Međutim, jedan od onih, rekao sam, izabranih i prilično dobro znanstveno istraženih prirodnih lijekova se naziva upravo bodljikava veprovina. Možemo reći da ova biljka pomaže u liječenju hemoroida i sličnog razloga kao što djeluje na proširenim venama. Hemoroidi mogu biti vrlo bolni i ponekad neugodni, što uzrokuje da vene smještene oko anusa i donjeg dijela rektuma postanu natečene i bolne. Lokalno primjenjujući masti ili čepiće napravljene od ove biljke mogu pomoći u pružanju prirodnog olakšanja od ovog bolnog stanja. Ali uzimanje oralnih ekstrakta također može biti učinkovito u ubrzavanju vašeg procesa ozdravljenja. Dakle, vi danas imate masti, čak i čepiće na bazi bodljikave veprovine koje kupite u dućanima zdrave hrane. Njih možete lokalno mazati na same hemoroide, pa prirodno uklanjati problem. Isto tako je preporuka da vi ovo uzimate oralno, kao tablete, kapsule i slično. I kada kupite ovakvu vrstu biljke,
Dakle, apsolutno razmišljajte da će se preporučena dnevna doza biti oko 300 mg 2 puta dnevno. Što je jako bitno za reći, recimo imate kupiti čak i one tekuće ekstrakte koji se miješaju u vodi ili na nekim napicima i dnevno popijete, dakle, preporučenu dozu ekstrakta od bodljikave veprovine za prirodno liječenje hemoroida. Ovisno kakav vi problem imate, vama ova bodljikava veprovina može pomoći možda u roku tjedan, dva, a nekom će trebati možda i puno duže, dakle to je ovisno o vašem problemu. Najvažnija informacija je da znate da ovo je prirodan, siguran lijek koji će sa vremenom, iako redovito pratite uzimati ovaj lijek, redovito recimo konzumirati jedan režim prehrane koji se naziva povremeni ili isprekidani post i dajte si malo truda i vremena, sa vremenom će se vjerojatno situacija stabilizirati bez jedne nuspojave, za razliku svih onih silnih potencijalnih lijekova koji koristite, koji vam puno puta škode, a nema nekakvog značajnog učinka. Dakle, moji dragi gledatelji, pokušajte probati i izliječiti vaše hemoroide sa bodljikavom veprovinom. Da li vi imate kakav savjet kako prirodno i sigurno ukloniti same hemoroide? Naravno, pišite dolje ispod video zapisa. I razmislite da ovaj video zapis možda podijelite vama dragim osobama koji imaju recimo problema sa hemoroidima. Velika vijest, moji dragi gledatelji, čekanju je došao kraj. Moja prva knjiga, koja se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti, službeno je od sada u prodaji. Knjiga je dostupna na hrvatskom, engleskom i njemačkom jeziku. A možete je kupiti u 3 formata: tiskana knjiga, e-knjiga ili audio knjiga. I od sada svi vi koji želite kupiti knjigu, možete je kupiti na 2 jednostavna načina. Prvi način kako se kupuje knjiga je da posjetite moju internetsku stranicu www.mariolab.eu. Na samoj internetskoj stranici imate pristup web trgovini za kupnju knjige. Kako ćete pristupiti web stranici? Imate link dolje ispod video zapisa. A za sve vas koji niste upoznati sa kupovinom knjiga putem web shopa kao što je na mojoj internetskoj stranici, imate mogućnost da direktno na brojeve telefona koji su plus 385 98 91 79 200 da nas nazovete i javite nam se ili pošaljite poruku putem Vibera ili Whatsappa. I mi ćemo na ovaj način vama dati najosnovnije informacije kako kupiti knjigu. Dakle, knjiga se kupuje putem web shopa, putem internetske stranice ili se direktno nama javite porukom na ove brojeve telefona ili recimo putem e-maila. E-knjige i audio knjige bit će vam dostupne odmah nakon kupovine. Tiskane knjige idu u prednarudžbe prvih 30 dana. A prve kopije tiskane knjige šaljemo diljem svijeta krajem siječnja 2024. godine. I budite sigurni da će vam ova knjiga potpunosti promijeniti vaš život. Naučit ćete nešto jako bitno o vašemu zdravlju, a sve ćete to napraviti u mojoj knjizi, a za više informacija kliknite ispod videa. Ako želite trajno riješiti se bolesnih zglobova ili bolova u leđima, nazovite moju ordinaciju i dogovorite termine liječenja. Ja vam 25 godina radim sa pacijentima i razvio sam specijalne metode upravo liječenja bolesnih zglobova i bolesnih leđa. I ono što vi sve trebate je da nazovete ordinaciju isto tako na naše brojeve telefona i dogovorite termine liječenja ili isto tako posjetite Mariolab.eu i osigurajte najbliži termin za ono što vama zapravo treba da se potpuno prirodno i sigurno riješite vaših problema. A svi vi koji želite značajno poboljšati svoje zdravlje i želite slušati moje savjete o nutricionizmu, prehrani i prirodnim lijekovima, imate mogućnost da se dolje ispod video zapisa pretplatite na moj kanal. I postajete onda član velike Mariolab zajednice. A ja ću vas svakodnevno savjetovati o najboljim prirodnim lijekovima, nutricionizmu, ranom prepoznavanju najopasnijih bolesti modernog čovjeka i još mnogo toga. Naravno da sama ova biljka nije jedini prirodni način pomoći uklanjanju hemoroida. Što još pomoći ovoga tipa saznate u ovom video zapisu pored mene.
Hvala najljepše što me pratite me i dalje. Do druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav.